Dobar dan i dobrodošli u novi video. Danas za vas pravim zrno kafi. Brz, lak i posan kolač. Ukoliko postite, ovo je odličan kolač za vas. Naravno, može se praviti u običnoj verziji. 250 grama šećera u prahu ukuvate sa nekih 100 ml vode nekih 5 minuta. Poslije toga dodate 25 grama margarina ukoliko je posna varijanta, možete maslaca ukoliko je obična varijanta kolača. Poslije toga se dodaje 100 grama čokolade za kuvanje, 100 grama mljevenih oraha i 200 grama Keksa. keks ukoliko pravite posnu verziju koristite posni keks ukoliko je obična verzija možete bilo koji mljeveni keks e, da stavite sve to dobro pomiješate sjedinite i ostavite masu da se ohladi kada se masa ohladi poslije nekih ne znam, pola sata pravite ovako ove kao neke male, ne znam, valj, valjke, kako bi rekla, i e, sa nekim štapićem e, formirate u sredini ovo udubljenje da, da podsjeća ovaj kolačno zrno kafe. Kada ste to uradili, istopite 100 grama čokolade sa 3 kašike ulja i prelijete preko ovih zrna kafe ja sam onda opet malo popravila s ovim štapićem u sredini kao što vidite na videu i ostavila sam da se ovaj kolač ohladi i da se stigne. E, možete preliti sa čokoladom, a isto tako možete praviti i varijantu da na kraju ovo zrno kafe ne prelivate sa istopljenom čokoladom. Možete koristiti čokoladu za kuvanje ili mliječnu čokoladu zavisno od verzije kolača koji pravite da li je posna ili ne. Nadam se da vam se ovaj moj video svidio. Hvala vam mnogo na gledanju što me podržavate, a mi se čujemo u nekom sljedećem videu. Ćao!